Jeste li i vi već popušili svoju cigaretu na Trgu Republike? Dok čekate tramvaj, odmarate se ili raspravljate o sudbini novca na Manduševcu? Posve je sigurno, što prije na trgu treba postaviti pepeljare. Ni univerzijada, recimo metaforično, nije mogla svojim čarobnim štapom promijeniti neka naša ponašanja. Samo nekoliko kamiona šljunka riješilo bi problem na koji nas već godinama upozoravaju stanovnici Novog Zagreba. Ovo je službeno parkiralište tržnice u Utrinama. Ovaj obavijest puno prije univerzijade postavljene na tramvajskom stajalištu na Jarunu. Potajno se nadamo da ipak nije bilo previše onih koji su ovoj informaciji i povjerovali. Nevjerojatno brzo za naše prilike preko noći zamijenjena je izgorena košarica za smeće ovdje na Jarunu. No pogledajte, nije li se ovaj nepoznati savjesni radnik ipak prerano umorio? Promet je veliko, ali dosta lepo i normalno se odvija. Nama je malo teže sa strane da se snalazimo, ali ide nekako. Ima neki nešto kritičkih primetbi, takova ima, tako da dosta dobro ide. Tako govori vozač koji je iz Novog Sada došao ispomoć. Njegovo mišljenje dijele i drugi gosti vozači, a i mi smo se uvjerili da u gradu prave gužve nema. Razloga je više, ali treba istaknuti ponašanje Zagrepčana koji su vozilima sa znakom univerzijade redovito davali prednost. Dio zasluga sigurno pripada i ovim ljudima u plavom koji su dežurali stalno i svugdje gdje su bili potrebni. Ipak, naišli smo na crnu točku. Prostor ispred novog autobusnog kolodvora. Dođete li tramvajem pa još vučete i prtljagu, naići ćete se u situaciji viđenoj u filmovima slavnih komičara Čaplina ili Tatija. Ali neće vam biti do smijeha, jer će vaš život biti u pitanju. Sugrađani nam se često javljaju s primjedbama na novi kolodvor. Na primjer, ulaz na dvije etaže, a prtljaga teška. Do autobusa trebate istu prtljagu vući niz stubište, a ako ste slučajno pogriješili peron, morate ići opet gore, pa opet dolje. Ili, morate li se služiti invalidskim kolicima, za sad sigurno nećete moći doći do blagajne, informacija ili putničke čekaonice. Nema pogodnih nagiba, a ovaj to sigurno nije. Međutim, dežurni kritičari zaboravljaju dvije činjenice. Autobusni kolodvor još nije dovršen. I drugo, ovaj prostor ipak je ljepši i ugodniji od starog kolodvora i dobro je da su se odgovorni odlučili na selidbu. Ipak, raspitali smo se i saznali. Odavde će se pružati nadhodnik preko Držićeve na tramvajsko stajalište. Ali zato je potrebno čekati rekonstrukciju Držićeve. Ovdje je predviđeno dizalo koje će invalidima omogućiti normalan ulaz na prvi kat. Otvaranjem sjevernog ulaza omogućit će se da putnici koji dolaze uopće ne ulaze u zgradu kolodvora ako to ne žele. Ove žute trake predviđene su staze za invalide u kolicima. I najvažnije, predviđa se kargo sistem preuzimanja prtljage kao što je to na aerodromima, pa ćete zgradom kolodvora prolaziti neopterećeni koferima i torbama. Njih će zaduženi radnici sami prenositi do autobusa. Jasno je da će do tada proći još neko vrijeme, ali bolje ovako kako je sada nego onako kako je bilo. Zato vam savjetujemo još malo strpljenja.